Može. Crni zlotvor, lane maka, ali ja vam se kunem da ću je naći. Prije nešto odem u Beč, želim vam još nešto priopćiti. Naši drugovi dali su mi za put jednu preporuku. Vi trebate za Beč preporuku. To vi ste u tome gradu rado viđeni. Ipak, budemo li u ruci imao dokument, nitko neće moći protiv mene intrigirati. Niti će me moći crniti pred dvorom. Tu moju putnicu potpisali su svi velikaši. Molim vas da je potpišete, ako želite i vi. Makar pruži Mešku pismo, što mu ga je na večeri dao Oršić. Miško pročita himnu Makarovu, poštenju, moralu, ugledu i uzornom karakteru. Namršio. Oprostite, barone, reče Meško. Neću to potpisati. Jel znate zašto? Vi znate, barone, valjda niste zaboravili što se među nama dogodilo prije nekoliko mjeseci. Nadam se da ne mislite više na to. Kako da ne mislim? Naprotiv, mislim i prečesto, samo nisam imao vremena tome posvetiti više pažnje. Vi znate da vas držim ubojicom vaše supruge i, dakle, ne mogu ovo potpisati. Zašto niste rekli ostalim velikašima da me proglase ubojicom? Dok nemam dokaza, ne mogu im o tome govoriti. Dokazat ću vam da moja supruga živi u milanskom samostanu. Reći ću vam zašto držim da je mrtva. Jednom ste mi rekli da vjerujete u duhove. To je bilo onda, sjećate se, kad smo se sreli u vašoj kući kod Krvog mosta. Da, ja vjerujem u duhove i uvjeren sam da duša na drugom svijetu živi, trpi ili uživa. Prema tome kakav je čovjek bio na ovom svijetu. Zašto ste tako krijepasni? No recite mi, ako ste vi zaista u to uvjereni, što mislite kakav život ima na drugom svijetu duša onoga čovjeka koji je živio kao zlotvor, pa je na primjer nekoga ubio? Ako se prije smrti ne ispovjedi, ne pokaje i ne pričasti, tada ga naravno čeka kazna. Dakle, ako se ispovjedi, pričasti i pokaje, tada je opet sve dobro. Sada shvaćam vaš solidan život. Vi ste se pokajali i više se nemate čega bojati.